Nakon uspješne prve generacije Insigne, nova Opel Insigne i to u limuzinskoj Grand Sport i karavanskoj Sportu Rare izvedbi, temelji se na posve novoj arhitekturi vozila. Međuosovinski razmak je produljen, te zahvaljujući njemu unutrašnjost puno prostranija, što će posebno cijeniti putnici u stražnjem dijelu kabine. Stoga nova Insignia Grand Sport sada izgleda puno duža i niža, te ima elegantnu vitku siluetu kupea i robustan stav vozila iz viših klasa. Sve to dolazi u kombinaciji s aerodinamičnošću vodećom u klasi i koeficijentom otpora zraka od samo 0,26. Karavanska inačica Sports Tourer, osim što je elegantnija i više sportska izgledom, sada je još praktičnija. Duljina prtljažnika je narasla do maksimalne zapremnine od 1640 litara, što je oko 100 litara više u odnosu na prethodni model. Da bi se povećao prostor u prtljažniku, nova Insignia Sport Tourer dolazi s opcionalnim stražnim sjedalima preklopivim u omjeru 40-20-40 za još fleksibilniju konfiguraciju prtljažnog prostora. Posebna je pažnja posvećena i putničkoj kabini, pa unutrašnje osnove Insignie odiše udobnošću i luksuzom. Vozači će uživati u nešto nižem položaju sjedenja kojim nudi sportskije i izravnije iskustvo vožnje. Nova generacija Opelova modela s vrha ponude dostupna je s cijelim nizom motora s turbopunjačem i mjenjača najnovije generacije. Najveća novost je visoko učinkoviti 8-stupanjski automatski mjenjač, koji će iz početka biti dostupan samo u kombinaciji s naprednim pogonom na sve kotače s vektorskom raspodjelom okretnog momenta između pojedinačnih kotača. Ove nove visokotehnološke značajke omogućit će vozačima da u potpunosti iskoriste sve prednosti nove Opel Insignie.